Dragi naši slavljenici, prijatelji, gosti i umirovljenici, danas smo ovdje da zajedno sa našim slavljenicima proslavimo njihovu 50 godišnjicu braka. I za mene osobno ovo je veliki događaj, jer ova dva gospodina ispred mene bili su moji nastavnici i razrednici u osnovnoj školi Veliko Trojstvo. Da, davno je to bilo. Teško se i toga svega sjetiti. Jedino mi je ostalo u sjećanju da su to bili divni, stručni, strpljivi i uzoriti ljudi, koji su sa nama nestašnima, a usudio bi se i reći zločestima, znali doći na kraj. U savjete, dobre primjere, razgovore i uvjeravanja, a koji puta i za uha, a i ispred uha za onu veselu kosu koja se navuče te te diže na nožne prste i u visine. Ali na svemu tome sam im zahvalan. Ponosan sam što su me učili i usmjeravali na pravi put. A danas mi je posebno drago što sada stojim pred njima, ali ne kao đak, ne kao njihov predsjednik udruge, kao predsjednik udruge, i poželjeti im puno sreće, zdravlja, dug život, s puno ljubavi i razumijevanja u daljem životu. Ja mislim da ljepšega povoda za okupljanje ne može biti od ovoga kada dvoje ljudi provedu zajedno 50 godina, izrode djecu i dobiju unučade. Dragi naši slavljenici, ovdje smo skupa da sa vama se veselimo vašoj sreći i da vam poželimo ispunjenje svih još neostvarenih želja. To vam od srca žele ovdje svi prisutni, a najviše vaši umirovljenici. Molim jedan veliki pljesak za slavljenike. A sada će naše članice izvršnog odbora predstaviti naše slavljenike. Evo, pošto je već naš predsjednik sve rekao, malo kritikovo, a na zadnje ipak sve je prošlo, lijepo pohvalio. Ja imam zadatak da malu kratku biografiju pročitam za bračni par Kolenc. Ja sam izvjesno vrijeme radila sa gospođom Dragicom, ali puno godina, da, ali ja neću nikakve ni kritike, nama je bilo jako lijepo i evo, ukratko ću vam pročitati njihov životni put. Dragica Kolenc, rođena Kranđelić, 27. listopada 1948. godine u Velikom Trojstvu. Otac službenik, majka domaćica. Osnovnu školu završila u Velikom Trojstvu, a gimnaziju u Bjelovaru. 1972. godine zaposlila se u poljoprivrednoj zadruzi Veliko Trojstvo u računovodstvu, gdje radi do odlaska u mirovinu 2007. godine. Zlatko Kolenc, rođen 25. travnja 1942. godine u Bjelovaru u radničkoj obitelji. Otac željezničar, a majka domaćica. Osnovnu školu i gimnaziju sa velikom maturom završio je u Bjelovaru. 1962. godine zaposlio se u prvoj osnovnoj školi u Bjelovaru, gdje je radio prvu školsku godinu nakon koje odlazi na odsluženje vojnog roka. Po povratku sa odsluženja vojnog roka 1. travnja 1965. godine zaposlio se u osnovnoj školi Veliko Trojstvo, gdje je radio do odlaska u mirovinu 2007. godine. Osim rada u nastavi, aktivno je radio u Sindikatu hrvatskih učitelja. Pored rada u školi, u mlađim danima učestvovao je u društveno korisnom radu, kao što su uvođenje telefona, plinifikacija i tako dalje. Igrao je šah za DTO Partizan Veliko Trojstvo. Jedan je od osnivača ženskog rukometnog kluba Veliko Trojstvo, koji je vodio do njihova osamostaljenja. Jedno vrijeme radio je u upravi NK Bilogorca. Bavio se aktivno pčelarstvom, dok su mu to zdravstvene prilike dopuštale. Selio je pčele diljem bivše Jugoslavije, radio je aktivno na unapređenju pčelarstva.
Dragica i Zlatko upoznali su se 1965. godine u velikom trojstvu na omladinskim druženjima. Vjenčali su se 18. lipnja 1966. godine. U braku su dobili dvije kćeri, Željkicu i Ivanu. Željkica živi i radi u Bjelovaru i od nje imaju dva unuka. Stariji završava fakultet, a mlađi gimnaziju u Bjelovaru i sprema se za fakultet. Ivana živi sa njima i radi u velikom trojstvu. Od nje imaju unuku koja je završila treći razred osnovne škole. Žive u vlastitoj kući koju su sami izgradili u velikom trojstvu. Istog dana i iste godine otišli su zajedno u mirovinu. Želimo im još puno godina zajedničkog braka i druženja sa nama umirovljenicima. Doživjeti zlatni pir nije mala stvar. To poželjeti mora svaki bračni par. Za svako se zlato žrtvovati treba, a za ovo treba ljubav do nema. Neka njim je sa srećom. Evo i mene isto kao i bivše učenice i ja ću za gospođu i gospodina Vladu Tesar i Vesnu. Vlado i Vesna Tesar radosno objavljuju da su u sreći i radosti proveli 50 godina braka, podarivši djeci Ružici i Snježani sretne živote, a unucima Nikolini, Grguru, Luki i Marku žele dobro zdravlje, sretnu i naprednu budućnost. Vlado rodio se 30. srpnja 1941. godine u naselju Paulovac od oca Ivana Željezničara i majke Ruže Kućanice. Osnovnu školu završio u velikom trojstvu, a školovanje nastavlja u učiteljskoj školi u Križevcima i stiče zvanje učitelja. Nakon završetka školovanja započinje raditi kao nastavnik tjelesnog odgoja u osnovnoj školi Veliko trojstvo. Uz rad završava Pedagošku akademiju u Zagrebu i stiče zvanje nastavnika tjelesne kulture. Od 1970. godine preuzima dužnost direktora osnovne škole Veliko trojstvo, koju obavlja do 1985. godine, kada prelazi na dužnost Radničkog sveučilišta u Bjelovaru. Ponovno 1991. godine primljen je na radno mjesto ravnatelja osnovne škole Veliko trojstvo. Početkom Domovinskog rata imenovan je predsjednikom kriznog štaba mjesne zajednice Veliko trojstvo. Nakon Domovinskog rata i formiranja lokalne samouprave izabran je na dužnost predsjednika općinskog vijeća koju obavlja u tri mandata. 2006. godine odlazi u mirovinu sa navršenim stažem od 42 godine. Vesna, rođena 1.1.1944. godine u Livnu kao četvrto dijete u službeničkoj obitelji. Nakon osnovnog i srednjeg obrazovanja odlazi na školovanje u Zagreb gdje završava Pedagošku akademiju i stiče zvanje nastavnika povijesti i zemljopisa. Tijekom školovanja u Zagrebu upoznaje kolegicu sa kojom dolazi u Veliko trojstvo. Slijedi poznanstvo sa sadašnjim mužem Vladom i stupanje u zajednički brak 9. srpnja 1966. godine. Zapošljava se u osnovnoj školi Veliko trojstvo kao nastavnik povijesti i zemljopisa. 1982. godine useljavaju se u obiteljsku kuću u kojoj žive i sada. U mirovinu odlazi 1999. godine. I opet se vraćaju dani, što dugo već bilo ih nije. I sunce je veselo vani, ali tako je bilo i prije. Zar nije to proljeće došlo i raskošne mladosti časi?
Zar nije to prebrzo prošlo? Gle, srebrne moje su vlasi. I jesen života može biti toplo proljeće ako smo zdravi, sretni i zadovoljni. A upravo to želimo vama, slavljenicima, i neka vas srebrne vlasi i podmakle godine života ne sprečavaju da se i dalje volite, poštujete i radujete se svojim kćerima, zetovima i unucima. To je to. Načelnika gospodina Ivana Kovačića da dođe na pozornicu i pred bukete cvijeća našim slavljenicima. Ujedno molim da dođu na pozornicu i gospođa Božica Vicenski i Andrija Antolović. A konobare molim da pripreme šampanjac. Kad su me već pozvali, dozvolite da kažem nekoliko riječi. Dakle, ovo četvero ljudi je utkalo svoje živote, svoj radni vijek u temelje ovoga sve što imamo danas u trojstvu. I u ovoj dvorani imali su svoje prste. Velik dio nas ovdje, ja nisam bio pod tim škarama u školi kojima se malo prije pričalo, ja sam pobjegao malo prije, moja supruga je. Bili su strogi ali pravedni, odgojili su divne generacije ljudi. Hvala im na tome. Dvoje ljudi su moji bili dugogodišnji suradnici. Dobri, izvrsni. Oprostite. Kada bi se život mogao opet ponoviti, sigurno bi ih izabrao ponovo za suradnike. Bez obzira u kojem poslu. Danas su to privatni poslovi i sigurno bismo bili uspješni. Gospođa Dragica, dugo godina zajedno smo radili u poljoprivrednoj zadruzi. Divna osoba, odana, stručna, pametna, pedantna, poslovna. Hvala, hvala lijepo, gospođo Dragice. Gospodin Vlado, a gdje ga nije bilo? Svagdje. Bez obzira što sam rekao da su pobjegli ispod, da sam pobjegao ispod škara u školi. Ali on je sve nas mlađe, ne puno mlađe, učio svemu. Sve smo naučili od njega i to nije podilaženje. To je stvarno tako. U organizaciji, načinu poslovanja, u pedantnosti i svemu najbolje što se od njega moglo naučiti. Hvala lijepo. Gospođa Vesna je došla u trojstvo, ovdje to već pročitam. Ja to moram još jedan put reći. Sa mojom vjenčanom kumom, koja je kasnije postala moja vjenčana kuma, one su bile studentice, bile su kolegice u Zagrebu, čuli ste da je gospođa Vesna rođena u Livnu, i onda je došla preko vikenda vlakom u trojstvo. I tu je upoznala Vladu. Moja kuma, Buba Bogoljuba Nikolić, otišla je u Zagreb, a gospođa Vesna ostala u velikom trojstvu. Hvala je lijepo na tom. Gospodin Kolenc, da kažem da su sve četvero moji dragi susjedi. Moji dragi susjedi. Za koje ne znate da uopće žive, kad i ne trebate. Ali kad trebate, onda znajete da su tu. Pa im na tom hvala. To su najbolji susjedi.
Gospodin Kolenc došao ovdje iz Bjelovara, upoznao tada mladu Dragicu, rodila se ljubav i ostao je u trojstvu, evo, do dana današnjeg. Izrodili su svi ovdje djecu. Nažalost, djeca uglavnom nisu. 3/4 je otišla, 1/4 je ovdje i to je nešto, žive ovdje. Hvala vam lijepo na svemu i kao što sam rekao, opet ću sad ponoviti, želim vam dobro zdravlje, dug život i da se još puno puta ovako ovdje nađemo, u sreći i zdravlju. Hvala lijepo.